Drage sugrađanke i sugrađani, Hrvatice i Hrvati u domovini i širom svijeta, a posebno vi u Bosni i Hercegovini. Svima vama želim sretan Božić. Volio bih da vam danas kao predsjednik Republike, kao vaš sugrađanin, mogu samo poželjeti mirne i radosne božićne blagdane, kao što je to tradicija i običaj u našem narodu i cijelom kršćanskom svijetu već stoljećima. Ali vrijeme i svijet u kojemu živimo nisu ni mirni ni radosni. Božić pred nama dočekat ćemo i slaviti u sjeni nikad veće nesigurnosti, sve veće prijetnje nasiljem i ratovima te neizvjesne budućnosti. A posebno me brine to što u takvim nesigurnim i prijetećim globalnim okolnostima i u našoj domovini vidim i osjećam podjele, uzajamne optužbe i porast nepovjerenja. Moja je prva i glavna obaveza kao predsjednika učiniti sve za sigurnost i stabilnost hrvatskog društva i države. Učiniti sve da svi hrvatski ljudi, bez obzira na njihovu nacionalnost, vjeru ili političko opredjeljenje, mogu mirno i bezbrižno živjeti, raditi, podizati svoje obitelji i planirati svoju budućnost. Upravo Božić slavi događaj koji donosi mir među ljude dobre volje, događaj koji obnavlja svijest o važnosti dobrote i uzajamnog poštovanja. Pravi je trenutak da se svi zapitamo: činimo li istinski dobro za svoje obitelji, svoje prijatelje, svoje sunarodnjake, svoju domovinu? Hrvatska je lijepa, kako to i himna kaže, baš zbog raznolikosti. Ali ne samo prirodnih, već prvenstveno zbog raznolikosti običaja, tradicija i kulture življenja. Te raznolikosti trajno su i neraskidivo prožete u našoj maloj, ali ponosnoj naciji. A ja sam uvjeren da su je baš te raznolikosti učinile još snažnijom i otpornijom na sve prijetnje. Povijest nas uči, a posebno onda nedavna, kako je Hrvatska bila najjača kada je bila jedinstvena, bez nepotrebnih podjela i bez međusobnog nepovjerenja. Ne dopustimo da podjele u miru ugroze postignutu stabilnost i sigurnost Hrvatske. Vrijednosti naše Republike upisane su u Ustavu i svaki pojedinac dužan ih je čuvati, jer samo tako čuvamo sigurnu, mirnu i demokratsku budućnost Hrvatske. Pogotovo je to važno danas kada se svjetski poredak dramatično mijenja pred našim očima, kada moć i gola sila postaju pravilo u međunarodnim odnosima i kada se od malih naroda i država traži i očekuje ne samo poslušnost, nego i poslušnost na granici pokornosti. Hrvatski ljudi znali su, a ja sam siguran da znaju i danas, prepoznati što im je činiti u takvoj situaciji. Brinuti o sebi i svojim interesima, brinuti o budućnosti svoje djece, a da pri tome ostanemo dobronamjerni i pošteni prema drugima. I dok sa zebnjom čekamo dobre vijesti sa svih strana svijeta, iskreno se nadam da će razum i mir pobijediti. A posebno, i to mi je najveća božićna želja, da će među hrvatskim ljudima prevladati sloga i međusobno razumijevanje. Svim kršćanskim vjernicima i vjernicama od srca želim sretan Božić. Svima u Hrvatskoj želim da božićne blagdane provedu u miru i sreći, zajedno u radosti sa svojim obiteljima i prijateljima. Sretan vam Božić i sretna Nova godina.